Vápova i da se zahvalim svima onima koji su sudjelovali u pripremi vičerašnjeg događaja. U prvom redu zahvalim se gospođi Danici Vuković-Dijanović, gospodinu Draženu Vidakoviću i svima onima koji su sudjelovali u pripremi ove jedne premijere. A prije samog početka premijere ja bih se zahvalio na vičerašnjem dolasku i našem veličasnom gospodinu sucu i njegovim suradnicima koji su upriličili upravo ovu premijeru da bude onako kako bismo mi očekivali u našim srcima. Znam da smo ovdje svi došli, tako osjećam, tražeći određene odgovore na naša pitanja. Ja vjerujem da je i ovo jedan događaj, jedna lijepa prilika da se svi potaknemo na jedno razmišljanje kako učiniti naš život i našu stvarnost boljom i ljepšom i budućnost isto tako izglednijom, upravo onako kako bismo ju mi željeli isplanirati i ostvariti. Ja vjerujem da ćete vi ta rješenja pronaći u sebi, u svojim bližnjima, tako organizirati svoja nastojanja i uživati u plodovima svoga rada. Evo, s ovim riječima ja bih vas još jedanput pozdravio i poželio bih vam ugodnu večer. Još bih pozdravio i ovdje prisutne visoke dužnosnike i našu saborsku zastupnicu, predsjednika gradskog vijeća, poštovanog veličasnog našeg gospodina Matanovića i još jedan put sve vas koji ste došli ne samo iz Valpova, nego i županije, Slavonije i šire. Hvala vam i živio.